silos Đakovštine najveći je u Hrvatskoj. 1500 vagona žitarica nestalo je gotovo preko noći, a stečaj tvrtke proglašen je u rekordnom roku. Radnici su za sad sačuvali radna mjesta, no najdeblji kraj izvukli su poljoprivrednici. Potraživanja su mi stvarno velika, negdje oko 2 milijuna kuna i sad sam u jednoj teškoj situaciji, financijskoj, obaveze, krediti i druge moje obaveze, uopće u pitanju moja daljnja egzistencija. Kako je Đakovština dijelom u državnim rukama, 1500 prevarenih poljoprivrednika, u Zagreb je od vlade došlo tražiti odgovor tko će im nadoknaditi štetu. Nagađaju da su neki kooperanti pšenicu izvlačili u dogovoru s bivšom upravom Đakovštine. Kada više nije bilo sirovine, proizvodnja je stala, a radnici su ostali bez plaća. Jedino što su mogli zatražiti je stečaj. Mi smo tamo 2 mjeseca sa upravom razgovarali, koji su nas uvjeravali, roba je tu, roba je tu. Trenutno novaca nemamo, ali roba je tu, nemojte nikud voziti. Kada su inspektori državnih zaliha otkrili da su silosi prazni, protiv bivše uprave podnesena je kaznena prijava. Radi se o klasičnom kriminalu, da je neko žito negdje odvezao, prodao na bilo koji način. Ono mukom zarađeno, sada će poljoprivrednici morati tražiti prosvjedom. Hoće li u blokadu, znaće se već ove subote.